Etirol DOO nova je tvrtka na BH tržištu. Nakon nekoliko godina distribucije termoetiketa u tvrtki Rol Vaga Kiseljak odlučili su se i za investiranje u domaću proizvodnju ovih etiketa u suradnji s vodećim regionalnim proizvođačem zagrebačkom tvrtkom Agens. Ulaganjem u najsuvremeniju opremu sada su u mogućnosti, pored proizvodnje termoetiketa, na naše tržište ponuditi i neke nove proizvode, poput farmaceutskih i sigurnosnih naljepnica, magnetnih kartica, te sve ostale samoljepive etikete u roli za široku potrošnju, i to bjanko ili u boji. Time je ponuda za BH tržište u potpunosti zaokružena. Nova proizvodna linija puštena je u pogon na Maloj Svečanosti, na kojoj su bili ulagači, njihovi vjerni klijenti te predstavnici općinske vlasti. Pa Rol Vaga, ko što već i znate, ovaj lider što se tiče mjerila masi. Mjerila mase i u industriji i u trgovini koriste etiketu koju smo mi do sada prodavali, uvozili i prodavali tuđe. Dosta je tih etiketa takvih i nekvalitetnih na našem tržištu, pa smo onda našli za shodno da našim kupcima, inače našim strankama s kojima smo uvijek u dobrim odnosima, jel, hvala Bogu, da im tako prihvatimo i u stvari približimo što kvalitetniji proizvod po što povoljnim cijenama. Tako smo došli u situaciju, u stvari u dogovor sa prijateljima iz naše firme iz Zagreba, Agens, sa kojom smo ušli u jedno zajedničko ulaganje, tako da bi mogli našim strankama stvarno da kvalitetnu etiketu po dosta povoljnim uslovima ponudimo ovdje. Iz Agensa u Zagrebu naše etikete su u preko 100 zemalja svijeta. Naša vodilja investicije ovu koju smo napravili ovdje u Kiseljaku je bila ta da proširimo znanja i sve ostalo što imamo u matičnoj firmi na ova područja. Znači mi smo napravili tu taj početni korak s kojim bi nešto u smislu izrade ovoga proizvoda koji radimo mogli plasirati na ova područja, a usput rješavamo i problem CEFTA-e. CEFTA je jedna barijera koja se trenutno ulaskom Hrvatske u Europsku uniju pojavila i mi ćemo sigurno ovdje u sljedećem periodu napraviti veće investicije, proširiti proizvodnju i naravno edukacije koje smo mi tijekom godina radili u Hrvatskoj prenijeti na ova područja. Znači donosimo jednu novu dimenziju na naše tržište. Ta nova dimenzija su proizvodnja samoljepljivih etiketa u roli, pored toga sigurnosne naljepnice i ove za široku upotrebu farmacije. Možemo pomenuti sigurnosne naljepnice ili magnetne kartice, između ostalo za korištenje naplate autoputeva, bit ćemo u mogućnosti proizvoditi takve naljepnice. 9 uposlenih, jako značajan proizvodni pogon, pogotovo što je to obiteljsko gospodarstvo. Evo, ja se iskreno nadam da ćemo u budućnosti imati puno više ovakvih malih gospodarskih tvrtki koje su temelj razvitka ovoga svake države. Pored velikih industrijskih ovoga giganata, jako su potrebna i ovakva mala obiteljska gospodarstva. Kako je istaknuto na prezentaciji novog proizvodnog pogona, pored osnovnih proizvoda, također u suradnji s partnerskom tvrtkom Rol Vaga mogu odraditi i kompletan projekt proizvodnog pogona vezanog za vaganje i etiketiranje. U pitanju je dakle izvrstan primjer kako su ulaganja u proizvodnju moguća i da tržište postoji. Samo treba pronaći pravu poslovnu ideju i biti ozbiljan poslovni partner kojem će vjerovati i potencijalni ulagači i klijenti.